U prostorijama Zagrebačke županije održana je konferencija na kojoj su predstavljeni rezultati dva natječaja temeljem kojih se dodjeljuju sredstva socijalnim, zdravstvenim, humanitarnim i braniteljskim udrugama. Zagrebačka županija u ovoj će godini iz gotovo 374 tisuće eura poduprijeti 100 projekata zdravstvenih, socijalnih, humanitarnih i braniteljskih udruga. Tim povodom održana je konferencija za medije na kojoj su predstavnici svake udruge prezentirali svoje projekte. Kad bi me sada pitali koji su ti projekata najvažniji, sigurno jedini odgovor bi mogao biti svi. To su projekti koji su za djecu, za žrtve rata, za žrtve obitelji, za naše branitelje i naše umirovljenike, za osobe sa invaliditetom i neke druge skupine koje, evo nadam se kad ti projekti sažive i kad se oni realiziraju, da će se njima kvaliteta života poboljšati. Zato smo evo, razmišljali i organizirali se na način da pozovemo predstavnike tih udruga kojima ćemo danas dodijeliti potpisane ugovore, a svima ostalima kroz neko kraće vrijeme, kroz par dana, dobit će na svoje adrese, tako da će županije taj iznos u vrlo kratkom roku i isplatiti. Županija cijeni rad udruga koje rade kvalitetno i na opće dobro, posebno za mlade, dodao je Kožić. Mi ćemo oko županije i dalje sigurno biti uz vas, podržavati i sredstvima. Ja uvijek govorim maksimalno mogućim, jer znate, ni proračun nije neograničen. Vremena, bez obzira kako govorimo o nekim drugim iznosima i sredstava Europske unije, ali svi su ona ili sva ta sredstva ipak imaju svoje ograničenja, nisu neograničena, nego evo, probamo posebno onima koje su evo, u takvim potrebama da maksimalno podupiremo i da na taj način evo, stvaramo bolju kvalitetu života za veliki broj i mladih i starijih i svih onih koji trebaju pomoć društva. Caritas Zagrebačke nadbiskupije prijavio je projekt pod nazivom Psihosocijalna podrška djeci i žrtvama nasilja u obitelji, kojim žele pomoći žrtvama obiteljskog nasilja. U Caritasovoj kući na području Zagrebačke županije u prošloj godini bilo je smješteno 46 osoba, majki i djece žrtava obiteljskog nasilja. Negdje je bilo 34 djece, ostalo su bile majke. Djeca koja su došla iz traumatiziranih obitelji i sredina u kojima su svjedočile nasilju prema majkama, najbliži članova obitelji, najčešće očeva, ali i djeca koja su bila neposredno izložena nasilju u obitelji. Ta djeca proživjela su brojne traume i potrebna im je doista psihosocijalna pomoć, jedan multidisciplinarni pristup rješavanju njihovih teškoća, odnosno nadilaženju onih trauma koje su proživjeli, što želimo evo i ovim projektom na jedan način osnažiti ih, prekinuti taj lanac nasilja. Zagrebačka županija već 20 godina podupire rad udruge Edukacijom protiv raka dojke Zagrebačke županije, koja radi na promociji zdravlja i važnosti preventivnih pregleda kod raka dojke. Kroz 22 godine djelovanja, kroz razne aktivnosti udruge prošlo je oko 70 tisuća korisnica s područja Zagrebačke županije, tako da bi se moglo reći da u biti i nema stanovnika Zagrebačke županije koji na neki način nije došao u kontakt sa aktivnostima koje je provodila udruga na području Zagrebačke županije. Udruga je bila inicijator nabave prvog mobilnog mamografa i drugog mobilnog mamografa i godinama je bila organizator i administrativna pratnja mobilnom mamografu prilikom provođenja nacionalnog i županijskog programa ranog otkrivanja raka dojke. Udruga Srce, koja se bavi pružanjem skrbi osoba s intelektualnim teškoćama i osoba s invaliditetom, svoj je rad i 18. godinu postojanja okrunila otvaranjem kuće za organizirani smještaj osoba s teškoćama i osobama s invaliditetom. Od grupe ljudi
Razvili smo se u organizaciju koja brine o više od 200 članova i aktivno pruža široku lepezu usluga oko 160 korisnika, što djeci s teškoćama do odraslih osoba s invaliditetom. U ovih 18 godina razvili smo se u nekoliko pravaca. Evo, jedan jako važan pravac koji se financira ovim projektom je Centar za razvoj inkluzivnih praksi koji prati dijete od rođenja pa do srednje škole. Zatim tu je i dnevni boravak i osobna asistencija. Zatim uveli smo unatrag nekoliko godina radne aktivnosti zapošljavanja osoba s invaliditetom. Razvijamo lokalni volonterski centar i ono što je bilo najavljeno, evo upravo smo otvorili zgradu za organizirano stanovanje starih osoba s invaliditetom čiji roditelji više neće moći skrbiti i brinuti o njima. Da bi mladima prenijeli istinu o Domovinskom ratu, brine Udruga branitelja 151. Samoborske brigade, koja je sa svojim projektima također dobila potporu Zagrebačke županije. Jedini projekat koji je začeo pokojni gospodin Adolf Par radi već više 10 godina i mogu reći da kroz naš edukacijski dio koji vodi inače stručan tim iz Instituta za povijest i dr. Raguš zajedno sa ravnateljima škola i povijesti usmjeren je na, upravo na ratni put 151. Samoborske brigade, ali i na Domovinski rat cijele Hrvatske. Mi volonteri Samobora, znači nemamo tu zaposlenih ljudi, nego čisti volonteri, nas više 50 pripadnika članova udruge, radimo zajedno i djecu vodimo ne samo u bunker i našu spomen sobu u Samoboru, nego direktno na teren Zapadne Slavonije gdje je veliki spomenik izgrađen, pa u parku, znači na trokutu Zapadne Slavonije gdje je poginulo jedan od najvećih broj ljudstva u vojno-redarstvenoj operaciji Orkan. Predstavnici spomenutih udruga su tom prilikom i dobili potporu Zagrebačke županije, dok će ostalima ona biti isplaćena u narednim danima.